nepreglednom raskrižju kod betonare u velikoj vesi u Krapini ovih je dana krenula izgradnja kružnog toka koja bi trebala povećati protočnost, ali i sigurnost prometa u tom dijelu grada. Početak radova komentira gradonačelnik Krapine Zoran Gregurović ističući da je nakon mnogih razgovora i pokušaja rješavanja prometa na tom dijelu konačno pronađeno rješenje. Napravljena je projektna dokumentacija, ishođene su potrebne građevinske dozvole i Hrvatske ceste su raspisale postupak nabave. Najpovoljnija ponuda je bila ona tvrtke Kola s vrijednosti negdje oko 3,5 milijuna kuna s PDV-om. Na proljeće ove godine trebalo se krenuti s poslom, ali smo u dogovoru odlučili da se taj dio malo prolongira dok se u promet ne pusti most preko Krapinčice u Lepajcima kod željezničke stanice. Da smo krenuli u izgradnju kružnog toka prije puštanja u promet mosta, napravili bi potpuno zagušenje. Nažalost, ovdje ne postoje mogućnosti za alternativne pravce i morali smo dobro sve koordinirati kako bi se promet mogao odvijati. Rok za izvođenje radova je do kraja listopada. Promet će se usmjeriti kroz takozvani bajpas iz smjera Radoboja prema Krapini te na smjeru sjever-jug u samo gradilište na cestu koja ide prema Zagorskoj magistrali.